Ja sam Vlatka Adler, odvjetnica. Tako, u biti baveći se tim obiteljskim pravom, uspoređujući to Austrija, Hrvatska, primijetila sam da postoje još neke razlike na koje naši ljudi isto nisu baš navikli. Naime, kod nas postoji zapravo već od uvijek, tako reći, ta nekako zajedničko skrbništvo. Znači, podrazumijeva se da su ljudi u odnosu na svoju djecu, dakle da imaju zajedničku roditeljsku skrb. I tu se već desetljećima ne prave razlike između toga da li su djeca iz braka ili su djeca rođena u braku. Zato što se već desetljećima zapravo na našim područjima i izvanbračna zajednica tretira kao brak, kao bračna zajednica. Ali kad gledate u Austriji, to nije od uvijek tako. Zapravo do 2003. godine, do jedne novele zakona, djeca rođena van braka su bila, dakle, pod roditeljskom skrbi majke. I očevi su morali sudskim putem pokušati, ako je moguće, nekako ostvariti nekakva roditeljska prava. Danas je to dosta drukčije. Danas je tako da su djeca u biti, dakle da roditelji imaju zajedničku roditeljsku skrb nad djecom, ali primijetila sam da kod razvoda djeca u pravilu, dakle, mi kažemo pripadaju majci, ali majka je ta s kojom djeca žive, a očevi su ti koji dobivaju pravo, dakle, ostvarivati osobni kontakt sa djecom. I kod nas je to isto tako. Ali kod nas je nekako normalno da je taj kontakt vrlo česti. Dakle, kod nas je normalno da otac koji ne živi s djetetom, viđa dijete 2 puta tjedno, po par sati, dakle popodne, nakon vrtića, nakon škole, možda recimo od 6 do jedno 8, pa ga dovede doma mami na spavanje. Tako 2 puta tjedno, pa vrlo često imamo i kombinacije sa noćenjem uslijed tjedna, pa je najnormalnije da je otac s djetetom svaki drugi vikend i to vam kreće već u petak popodne do nedjelje na večer. U Austriji to baš nije tako. Naravno, sve ovisi od slučaja do slučaja. Naravno, sve ovisi o tome koliko su ljudi spremni se dogovoriti. Ali kod njih je sasvim prirodno ako otac vidi djecu i svakih 14 dana, i ako to bude možda na jedan dan ili samo sa subote na nedjelju. Dakle, nije, mi kažemo, opseg tih osobnih odnosa toliko širok kao kod nas. I to naše ljude isto dosta buni. I to je nešto što naši ljudi isto dosta teško prihvate kad dođe do razvoda i kad se nađu u takvoj situaciji. Jer računaju s nečim drugim, znate. Računaju s nečim drugim. A kad sam već krenula pričati o tome da je kod nas izvanbračna zajednica već desetljećima izjednačena sa brakom, to je točno, ali o tome možemo možda u nekom drugom prilogu.